Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u Zoom Zagreb. Jesu li visoke kazne dovoljne da spriječe određene vozače da ponavljaju prometne prekršaje ili ne? Kakve su uopće odredbe novog zakona? Kakva je prometna kultura u Hrvatskoj, a kakvo je stanje sigurnosti u prometu? O tome ćemo razgovarati večeras između ostalog. U studiju pozdravljam gospodina Mirona Huljaka iz Službe za sigurnost cestovnog prometa Ravnateljstva policije. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. S nama je gospodin Georg Davor Lisicin iz Udruge sigurnost u prometu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Pozdravljam i gospodina Petra Škorića iz Odbora za pomorstvo, promet i infrastrukturu i Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost Hrvatskog sabora. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. I s nama je profesor Marinko Jurčević s Fakulteta prometnih znanosti. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Pogledat ćemo uvodni prilog pa se vraćamo u studio. Nekorištenje sigurnosnog pojasa. Vožnja pod utjecajem alkohola. Nepropisna i neprilagođena brzina. Uporaba mobitela u vožnji. 4 glavne ubojice u prometu. Koliko god sve institucije apeliraju i pokušavaju educirati vozače o štetnosti i potencijalnim posljedicama koje takva vožnja donosi, neki i dalje ne shvaćaju dok ih se ne lupi po džepu. Za to su se pobrinule nove odredbe Zakona o sigurnosti prometa na cestama koje propisuju puno strože kazne za počinitelje najtežih prekršaja. No i dalje treba raditi na podizanju svijesti. To je bio i zaključak saborskih zastupnika koji su zato odlučili da će se u buduće 21. listopada obilježavati kao Nacionalni dan sigurnosti cestovnog prometa. Povod rasprave bile su crne brojke stradalih u prometu. Naime, broj stradalih u prometu na hrvatskim prometnicama znatno je veći nego u ostatku Europske unije. Kazne su više, ali treba raditi i na prevenciji. Slažu se svi. Gospodine Lisicin, krenemo od ovih crnih brojki. Kakve su one zapravo? Možemo li govoriti o nekakvom poboljšanju? Sa zadovoljstvom možemo konstatirati da ove godine je došlo do određenog poboljšanja, znači do značajnijeg smanjenja broja prvenstveno smrtno stradalih osoba, ali i prometnih nesreća i teško ozlijeđenih osoba u cestovnom prometu. I sad možemo razmišljati i špekulirati da je to vjerojatno djelomično i posljedica novih izmjena i dopuna Zakona o sigurnosti cestovnog prometa kojima su značajno podignute novčane kazne, uvedene i neke kazne zatvora, uvedene neke zaštitne mjere, pogotovo za recidiviste vezano za oduzimanje vozačke dozvole, pa čak zakon pretpostavlja i omogućuje i oduzimanje vozila. To je znači sigurno dalo jedan doprinos smanjenju ovih crnih brojki i stradavanja u prometu. No iskustva i europskih zemalja, ali i naša iskustva, nije to prvi puta da je u zakonu podizana iznosi novčanih kazni za neke prometne prekršaje ili kazneno djelo u prometu, relativno kratki efekt imaju, znači nekakvih 6 do 8 mjeseci. Nakon toga nekako se ljudi opet prilagode. U tome je izuzetno značajno i opet sa zadovoljstvom možemo reći da u početku primjene novog zakona i novih kazni i pravosuđe je kvalitetno sudjelovalo u realizaciji, znači izricanja odgovarajućih presuda i kazni tim počiniteljima, što isto nije baš karakteristično za hrvatske prilike. Često puta smo upozoravali upravo na sporost pravosuđa i na cijeli niz presuda koje su bile ispod zakonskih minimuma, a procesi su trajali i nekoliko godina. Želim biti optimista i vjerovati da sad ovaj početni zanos i zamah će potrajati, da će pravosuđe znači načina i mogućnosti da prati znači, rad policije i da efikasno sankcionira one najteže počinitelje. Osnovni postulat i u Hrvatskoj, ali i u Europi je da mora biti postignuta izvjesnost kažnjavanja. Ako nema izvjesnosti kažnjavanja, onda i ljudi će vrlo brzo zaboraviti na ove visoke iznose. Jasno.
Gospodine Huljak, evo kada govorimo o novim odredbama zakona, sada je to već dobrano zaživjelo. U medijima često slušamo i čujemo ove visoke iznose. Bilo je tu kazni od 40 pa i 70 tisuća kuna koje ipak nekako moraju djelovati na ljude. Imamo li već sada nekakve podatke koliko je zaživio zakon, odnosno koliko se pokazalo da su se ljudi eto prepali visokih kazni? Gledajte, moramo ponoviti opet jednu stvar. Ove kazne visoke uopće nisu usmjerene prema običnim, normalnim ljudima, vozačima. To je isključivo za one koji konstantno ponavljaju prekršaje. Ovim visokim kaznama kojima sad govorimo da su sudovi počeli izricati, to su isto mogli raditi i do sada. I sve te kazne su postavile u zakon. Samo nije bilo, ko što je sad 20.000 najveća, nego 15.000 i tako dalje. Prema tome sve se to moglo. Temelj na kojima ćemo raditi neke stvari, odrađivati, truditi se, dovesti stanje sigurnosti cestovnog prometa na jednu višu razinu je zapravo taj preventivni rad. Ono što moramo znati, spomenuto je u ovom prilogu da institucije pokušavaju nešto odraditi. Točno je, nažalost, samo pokušavaju. Mi nemamo sustavnu edukaciju mladih od vrtićke dobi do završetka, recimo, srednje škole, da oni u školama svojim, za vrijeme nastavnog procesa, slušaju nešto o sigurnosti prometa. Zapravo nemamo gotovo ništa. Ako se ne varamo, osim što naučimo kako funkcionira semafor ili kada prelazimo cestu u nekakvim nižim razredima osnovne škole, prvom razredu, ako se dobro sjećam, kasnije se više to niti ne spominje. Kao da smo to svladali nekako. Ako mogu samo još jednu stvar. Naravno, izvolite. Spominjala se i svijest ovdje, ljudi. Dok ćemo mi razmišljati o tome da ću se vezati zato da ne platim kaznu ili ću nositi kacigu zato da ne platim kaznu, dotle to nije dobro. Mi se vežemo zato što je to dobro. Ja tvrdim i odgovorno tvrdim da bi imali 10% manje poginulih svake godine da se svi vežu u vozilima. Kod nas se smiješno mali broj ljudi na stražnjim sjedalima veže. Masa njih će vam reći zašto. Pa to nije obveza. I takako je obveza već 30 godina je vezati se svagdje u vozilu gdje postoje pojasi. Ne? Ali ljudi to ne rade. I onda kad rade, rade zato da ne bi platili kaznu. Nije to nijakav, nije to cilj. I ovo što sam rekao, u masu slučajeva, pogotovo kad se radi o slijetanju vozila, kad nema naleta na neko čvrsto tijelo ili nekakav objekt, ljudi ispadnu van iz vozila, dolaze do prevrtanja vozila, ispadnu van i poginu. Oni koji ostanu u vozilu jer su bili vezani, prolaze sa lakšim ili dobro, nekad i težim ozljedama, ali ostaju živi u svakom slučaju, a te teže ozljede koje zadobivaju nisu najteže one da bi ostali invalidi. Znači, tu svijest treba ugraditi. Kaciga da se sačuva glava, pojas isto tako čuva glavu, i zeleno svjetlo, i manja brzina, i ne piti i tako dalje. Ne zato da se ne plati kazna, nego zato da se bude svjestan da je to nešto dobro za sve nas. Ovim primjerom koje ste naveli, naravno da ćemo o tome detaljnije razgovarati. Profesor Jurčević, evo kad govorimo o toj edukaciji, slažete li se da je zaista postoji premalo, pa zapravo gotovo u tragovima, i treba li to mijenjati? Postoji li nekakav plan da se zapravo sustavno uvede edukacija o prometnoj pa i kulturi, pravilima zapravo u osnovne srednje škole? Pa evo, vidite, već moji prethodnici, kolege su i jedan i drugi su apostrofirali bitnost edukacije, odnosno promjene te paradigme, promjene načina obrazovanja, odnosno odgajanja, podizanja te prometne kulture. Mi moramo biti svjesni da svi ćemo mi deklarativno ovdje reći kako to treba, kako je to u redu, ali mi ne možemo proglasiti stanje. Mi kulturu ne možemo proglasiti, niti je možemo zaželjeti. Mi na tome moramo sustavno raditi. I to je pravo pitanje. Što se sustavno radi? Pojave se kolege iz prometne policije u vrtiću, pojave se u školi, odrađuju svoj posao u HAK-u za prvi dan škole. Svi rade nešto sporadično. No međutim, dokle god se to ne postanemo svjesni da su stvari prometnice bojišnice, da tu jako puno ljudi gine, da jako puno ljudi ostaje invalidima, i to nisu neki drugi ljudi, to su naša djeca, to su naši građani, i dok se ne promijeni taj pristup, znači da ne radimo ovo što je kolega Miron rekao radi kazne, nego radi odgovornosti, ne radi drugog, nego ponajprije poradi sebe, a onda i poradi drugih. I to uistinu treba krenuti od obitelji, od vrtića, od škola, u konačnici fakulteta, poseban naglasak staviti na autoškole.
Znači, pored ovih stvari koje ide, niko se sustavno ne bavi prometnom kulturom. U konačnici nije čak niti definirana što bi ona trebala podrazumijevati. Mi smo sad svjedoci, školstvo prolazi kroz nekakve promjene, škola za život i ostalo. Ja se ispričavam, ali ja nisam naišao nigdje na nekakav kolegi, nekakav sustavni... Svi oni imaju fakultativno sat ili dva o tome. Ja se sjećam u nekakvim vremenima, dok sam ja išao u školu, osnovno, bile su te prometne sekcije gdje smo, i sad se ide na tim natjecanjima, a bio je taj jedan duh, više se toga, polagali smo testove, stavljalo je danas, gledajući današnje klince, nemam baš dojam, izuzev onih koji to interesira. Znači, mi moramo to sebi posvijestiti, a kao nacija, b, mi koji smo odgovorni na bilo koji način, da li kroz udruge, da li kroz sustave ministarstva, sabora, vlade, nas na fakultetima koji jesmo u sustavu obrazovanja, pristupiti tome, ne deklarativno ovako kad se nađemo na nekakvim konferencijama, ostalom, svi ćemo se mi složiti oko istih stvari. Ali dok se ne uvede da li će to biti nacionalni program, ja zagovaram čak da bude to, da se propišu nekakvi kurikulumi koji će definirati i sadržaj i metodologiju i ostalo. Znači, postoje ljudi koji to razumiju, koji znaju, možemo i koristi iskustva i međunarodna koja jesu. I onda sve skupa ima smisla. I ovi zakoni o kojim mi govorimo, i nekakve kazne, i ostalo što je, sve to nadopunjuje. Ali gledano pojedinačno, ako se smijem referirati na ovo vezano oko zakona. Ma naravno, ja sam svojevremeno to izjavio, zakon ima šok terapiju. I on će izazvati određenu stvar, jer nakon 6, 7, 8 mjeseci vraćamo se na staru. Mi moramo vidjeti kako nadvladati sve te odnose u našim glavama, početi u vožnju uživati, u prometu uživati i svako vidjeti, jer svi smo mi dionici prometnog sustava na ovaj ili na onaj način, ne samo kad sjednemo za volan. To je ono što mnogi zapravo možda ne razumiju. Kad smo na bicikli, da jedino kad smo na ulici, tako je. I kad smo pješaci, isto. Tako je. Doći ćemo i do pješaka. E sad, kad ovo sve objedinimo, odnosno tek smo počeli, odbor Hrvatskog sabora je to shvatio vrlo ozbiljno, pa ste odlučili staviti još veći naglasak na sigurnost i, kao što smo čuli, 21. listopada bio je prijedlog, dakle, reći ćete već koji, usvojeno je da će to biti Nacionalni dan sigurnosti u prometu. Pa evo, ispričajte nam kako je do toga došlo i koji je bio zapravo glavni cilj. Pa evo, prije svega, po statistici koju smo dobili iz Ministarstva unutarnjih poslova, vezano za broj prekršitelja po pojedinim dijelima, dakle, uočeno je bilo da trebamo donijeti propise da sankcioniramo najteže počinitelje prometnih prekršaja, dakle, recidiviste, ljude koji čine nenormalne stvari u prometu, gdje je vozilo u njihovim rukama je oružje koje ugrožava tuđe živote. I zbog toga je Ministarstvo unutarnjih poslova tražilo alat kako bi doskočilo takvima i kako bi takve dovelo, uredili ih, sklonilo sa naših prometnica. Naravno da je to bio složen ovaj proces. Evo, hvala Bogu, svijest većine u Hrvatskom saboru je bila takva da su više manje prihvatili, iako je bilo u najavama ovih mjera, dakle, od strane i oporbe politiziranja, ispalo je da se to donosi samo radi punjenja državnog proračuna, da je iz razno raznih, dakle, željelo je se izbanalizira stvar, ali evo, kroz jednu širu i javnu raspravu i saborske odbore i evo, uz pomoć praktički struke, to smo na uspješan način dovršili do kraja i evo, na inicijativu, dakle, same udruge koja se bavi tom problematikom. Hrvatski sabor je odbora su prihvatila prijedlog da se 21. listopada proglasi Nacionalnim danom sigurnosti cestovnog prometa. Bio je u prvoj varijanti predviđen da bude Nacionalni dan bez mobitela u prometu, ali evo, budući je nezgodno sada proglašava dan bez mobitela, pa dan za pojase, dan za ne znam što. Sve objedinimo u jedno. Onda je se objedinilo praktički na jedan način, ali sve sa ciljem praktički da potaknemo evo, promjenu i prometne kulture i navika i da praktički jačamo tu svijest kod svih naših građana o potrebi promjene prometnih navika. I vjerujemo da će ove mjere koje su predložene dati rezultate. Vidimo da i napori koje poduzima policija, pa isticanje ovih najtežih prekršitelja i novčanih kazni sigurno djelovat će na svijest da se mijenjaju te prometne navike. Evo, dolazim recimo iz grada Splita,
gdje je prije 10-12 godina bilo nezamislivo vidjeti motorista sa kacigom na glavi, pogotovo u ljetnim mjesecima. A danas je već svijest takva, kad vidite nekoga bez kacige, ono, ljudi ga gledaju čudno kao luđaka i tako dalje. Dakle, 90% je korištenje kacige. Recimo, evo, na primjeru mobitela, 91% ljudi po ovim podacima koje imamo koristi mobitel za vrijeme vožnje. Nije to samo pitanje da koristi mobitel, da što se neko javi na poziv, nego je problem što ljudi sve više surfaju. Dakle, Facebook, mail, odgovaraju na mailove i tako dalje, gledaju filmove. To su zbilja strašne stvari, a evo, statistike potvrđuju da praktički korištenje mobitela da 9 puta povećava, dakle, ugroženost, čak veći utjecaj ima nego 1 promil alkohola u krvi. I evo, cilj je da se te navike promijene. Mi znamo da kao društvo sporo mijenjamo navike, ali evo, svrha je ovoga povećati, smanjiti broj stradalih na našim cestama, jer po statistici nalazimo se u samom europskom vrhu. S druge strane, vidimo, evo, imam pregled isto kazni po pojedinim prekršajima, prolaza kroz crveno, pojasa, mobitela u svim zemljama Europske unije, pa u mnogima kazne i nisu toliko visoke, čak su sada i značajno niže nego u nas, a ljudi se pridržavaju propisa. Dakle, problem je, evo, kako promijeniti našu kulturu, i slažem se, policija ima svoj nacionalni program, dakle, i mi smo ovdje u biti i kao u Hrvatskom saboru sugerirali uz ove dakle, prekršajne, kaznene mjere, novčane i tako dalje, da se ide sa većim paketom preventivnih, odgojno-obrazovnih mjera, dakle, i da, evo, policija kao nositelj možda to više i inicira i skupa sa drugim nadležnim institucijama provede, pa evo, i u kurikule i u školstvo i sve, jer smatram da navike se najviše mijenjaju kad krenu od vrtićke dobi pa preko škola. I lakše ćemo te mlade naučiti nego stare potaknuti da mijenjaju te navike. Jer ono što nažalost gledaju su njihovi roditelji koji vrlo nervozno sjedaju u automobil, vrlo nervozno voze, deru se, otvaraju prozore, psuju, pa su onda kasnije iznenade kako to da djeca to uopće čuju. Slažete li se da nam zaista nedostaje edukacije od najmanjih nogu i treba li to zapravo hitno mijenjati? Dotaknut ćemo se evo i tih pješaka i biciklista na kraju krajeva, pa i sad spomenuli smo ove popularne električne romobile. To su sve sudionici u prometu od kojih većina njih moguće niti u jednom trenutku svog života zapravo nije imala nikakvu edukaciju po pitanju prometa. Ako nisu polagali nekakvu vozačku dozvolu, dakle, za automobil, moguće da ne znaju, eto, prepoznati niti jedan znak, da ne znaju ništa osim kad prijeći cestu. A i to je upitno, možda ne znaju kako zapravo. Na taj problem naša udruga već godinama ukazuje, ali nije dovoljno samo ukazivati na probleme, nego je potrebno i na djelovati. Znači, naša udruga operativno je djelovala i reagirala upravo u području edukacije tih najrizičnijih sudionika u prometu, kako u Europi, tako i u Hrvatskoj. To su biciklisti, motociklisti, jel? I takve edukativne programe provodimo sa biciklistima, našim partnerima. U tome surađujemo i sa Fakultetom prometnih znanosti. 2 godine smo uspjeli dobiti i potporu Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa Republike Hrvatske, znači financijsku potporu, da se to može u jednom većem opsegu i na širem području Hrvatske provesti. I naši rezultati postignuti nas zadovoljavaju. Oni su svakako pozitivni jer vidimo da, što je ono najbitnije, da nailaze na dobro prihvaćanje od strane ciljane skupine, od strane sudionika. Znači, i kod jedne i kod druge edukacije provodili smo određene anonimne ankete, jel? I dobili smo visoki postotak, znači preko 90% sudionika je zadovoljno sa edukacijom i zaključuje da im je ona dobro došla, jer da su saznali i vidjeli neke stvari koje nisu prethodno uvažavali ili nisu ih uopće poznavali. To je jako važno, znači stvoriti kod samih tih ljudi svijest da nisu savršeni vozači, jel? Da moraju na jedan drugi način sudjelovati u prometu, da moraju pokušati razmišljati o svim onim opasnostima i rizicima kojima su izloženi kada se voze ili na biciklu ili na motociklu, mopedu,
Jel? I da tek tada, kada će u sve to još i moći pretpostaviti i tužu neku eventualnu pogrešku i na nju pravovremeno reagirati, onda možemo reći da su dobri vozači. Na tom programu mi radimo, jel? No međutim, evo, unutar 6 godina samo 2 put smo uspjeli dobiti potporu nacionalnog programa. Tako da nismo zadovoljni opsegom i brojem obuhvata te ciljane skupine, tih ciljanih skupina. Ali postoji napredak, to je već... Postoji to... napredak jedan, jel, no međutim, ja neću reći da je to razlog, ali može se pogledati u statistici da kada te edukacije nisu u dovoljnom opsegu provođene, da su ti godine nešto i lošije brojke, ne pokazatelji. Znači, gledamo za sredavanje biciklista, motociklista, mopedista. Jasno. Osnovno je što pokušavamo ljudima tim približiti koji se odazovu, u stvari utroše skoro pola dana to traje, jer ima i praktični i teoretski dio, jel? Ovoga svojeg slobodnog vremena, da shvate da zakonske odredbe su zaštitne mjere, da nisu ovo što je kolega Huljak pričao, napisane zbog toga da bi se mogla naplatiti kazna, pa onda neki kolokvijalno kažu puniti državni proračun, nego da oni sudionici u prometu koji se pridržavaju određenih zakonskih odredbi i pravila i načina ponašanja u prometu, na taj način sebe, ali i druge sudionike štite od stradavanja. Jasno. Od toga je isto tako važno reći da na taj zakon je dostupan nekima i neki su sa njim upoznati kroz edukaciju, to je sva ona populacija koja prolazi kroz sustav autoškola. Bilo od A kategorije do najvećih kategorija vozila. Ovoga. Ali imamo mi jednu skupinu vrlo rizičnu, a to su biciklisti koji nisu u nikakvoj obvezi da prije nego sjednu na bicikl i uključu se u promet, ravnopravno kao zakon što ih poznaje kao vozače i bicikl kao vozilo sa svim drugim sudionicima u prometu, a da prethodno nisu apsolutno u obvezi ništa savladati, sa ničim se upoznati i bar minimum nekakvog poznavanja prometnih propisa i pravila pokazati. Jasno. Tu leži problem i tu bi trebalo, mi to nastojimo ove 6 godina raditi, ali sigurno i proširiti te aktivnosti kroz i biciklističke udruge, biciklističke klubove, jel? Isto tako i moto klubove i moto udruge, da oni animiraju svoje članove. Jasno, jel? Jer su posebno izloženi zapravo. U većem broju pojavljuju na takvim edukacijama, jer kažem, oni koji su bili imaju izuzetno pozitivno i dobro mišljenje o tome. Gospodine Huljak, spomenuli smo ova 4 faktora rizika, takozvane ubojice u prometu. Vi ste već se dotaknuli korištenja pojasa, ali nikad dosta zapravo upozoravanja. Mnoštvo ljudi i dalje će reći, mi smo evo radili više puta ovakve emisije, ljudi su nam se javljali emisiju i rekli, ja sam imao, jedan gospodin je svjedočio da je imao prometnu nesreću, nije bio vezan i tvrdi da je tada da je bolje prošao nego da je bio vezan, da bi imao puno teže ozljede. To je nešto što se nekako baš uvriježilo u narodu. Postoje ljudi koji sustavno ne vežu pojas i smatraju da je razlog tome što će zapravo biti teže ozlijeđeni u slučaju nekog. Evo, demantirajte ih zapravo. Ne mogu demantirati. To je alibi priča. Znate, ne? Neću se vezati zato jer će mi on mi može koštati glave, taj pojas. Ne? Što ja ne mogu reći da se to ne može dogoditi. Na kraju krajeva ljudi nekad nisu uspjeli izaći iz auta zato što su bili vezani pojasom. Ali to je toliko rijetko kao da sad neću hodati po centru grada jer mi neko može pasti na glavu sa zgrade. Znate, prema tome, pojas koristit je pametno, pojas koristit čuva glavu. Da će nekad možda naškoditi, moguće, to ne mogu reći da ne, ali isto kao što ovaj čovjek kaže, konkretno da je on svjedočio da mu je nevezanje spasilo glavu, na isti način vezanje spašava glavu. Prema tome, subjektivni doživljaj nečega je subjektivna stvar pojedinca, a ono što je realno to je da pojas spašava glavu, isto kao jastuk, a jastuk bez pojasa je slaba vajda. Sad smo imali 2 poginulih mladih ljudi. Jastuk se aktivirao, ali nisu bili vezani i obojica su smrtno stradali. Na tome, ne znam što bi više trebalo reći, koje primjere servirati ljudima da shvate koliko je to zapravo dobro.
Tu smo i kod kacige, evo gospodin Škorić je rekao ovaj primjer, svi smo se lagano nasmijali, ali to je zaista tako. Nekako ljudi nekad su sjedali na motor zaista u puno većoj mjeri, idem negdje blizu ili pogotovo u nekakvim manjim sredinama. To sasvim sigurno nisu nosili kacige. Vjerojatno bih neko čudno gledao da su kacigom vozili, pogotovo ljeti ovako, ko će vidjeti, rivom išli kacigom. He, pa ko će zna da sam to ja ako imam kacigu na glavi? To je bilo bitno. Što će im motor ako ne mogu neke stvari raditi što sa drugim vozilom ne mogu napraviti čisto iz tehničkih razloga, ali to je točno i to je jedna od velikih uspjeha podizanja razine sigurnosti cestnog prometa kod nas. To je da smo u zadnjih 15 godina sa 30% na razini Hrvatske, govorim, korištenja kaciga došlo na preko 90%. I to je sjajna stvar. Kad bi imali tako krasan postotak kad se radi o pojasima, ja vjerujem da bi onda kompletne statistike bile sigurno puno bolje. Nadamo se da će s vremenom to sve. Da ima jedna mala digresija u odnosu na kacige kad već o njima razgovaramo, jel koliko je ona stvarno s razumijevanjem prihvaćena od motociklističke populacije, toliko možete biti svakodnevno svjedoci da biciklisti ne nose kacige. E, to je već rijedak prizor. I to, budući da zakon govori da se obveza nošenja zaštitne kacige odnosi na djecu do uzrasta 16 godina. Ovoga, preporuka je uvijek da i odrasli nose, ali mi smo svjedoci da djeca masovno su bez kaciga i samostalno čak krše i one odredbe kada mogu samostalno sudjelovati. To je već i roditeljska krivica, opet dolazimo do edukacije. Što znači da u stvari su roditelji ti jasno koji podcjenjuju taj rizik sudjelovanja svoje djece na takav jedan nepropisan način u prometu. Što je naravno vrlo neodgovorno. Izvolite, gospodine Škoriću. Da, evo, želio sam kazati, dakle, ipak, bez obzira na mijenjanje naših navika i kulture u prometu, utječu i kazne. Evo, i vi ste prije u biti uopće inicijative za promjenom propisa ovoga zakona u biti proveli jednu anketu i čak 55 ispitanih vozača, dakle 55% je iskazalo spremnost za promjenom navika u prometu ukoliko se kazne pooštre. Dakle, ipak na svijest ljudi najviše utječe to kad ga udarite po džepu. Često kod na tome, dakle, sami ti ljudi sa većim kaznama kažu da bi mijenjali svoje navike. Tako da ja vjerujem i to u prometu. Možda i do sada, ne znam, policija je 40.000, čini mi se, godišnje imala prekršaja za telefoniranje. A mislim da bi tu, evo, i za promjenu tih trebalo bi češće zaustavljati korisnike mobitela. Tako da vjerujem da će se i s time ovaj postotak 91% vrlo brzo smanjiti. Gledajte, stvari, ako bi samo još mogao nešto dodati, spomenuli smo već izvjesnost kažnjavanja. Ne? Koliko će to biti, ta izvjesnost postojati, da više neće biti ovog i onog načina da čovjek izbjegne plaćanje kazne, sigurno će to sve skupa imati koristi. Ne? Evo, ima još jedna stvar. Dakle, mi smo tijekom saborske rasprave, bio je prijedlog da se kazna za korištenje mobitela sa 500 kuna digne na 1500 kuna, da 3 puta poraste, pa smo i mi malo kalkulirali s obzirom na naše socijalno stanje i standard naših građana, je li to prevelik udar na džepove građana, je li to... Dakle, međutim, evo, dali smo amandman i prošlo je za 1000 kuna, dakle, išlo je duplo, ne troduplo, ali isto smo doživjeli kritike jer u tom trenutku donošenja zakona imali smo nekoliko teških prometnih nesreća, poput ono zabijanja na autocesti, one kućice i tako dalje, dakle, gdje ljudi kad vide da se nešto strašno događa prihvaćaju takve promjene. Prema tome, vjerujem da postoji ta razina svijesti da ljudima neće biti teško ako vide da se sigurnost poboljšava. Izvolite, profesore. Sad mi je palo na pamet što se tiče ovih kazni i ostalog. U stvari, idealna nekakva kombinacija bi bila da temeljem zakona ne moramo izreći ni jednu jedinu kaznu. Da postignemo tu razinu svijesti. Naravno, to je ideal kojem težimo i teško da ćemo to dostići, ali možemo ići prema tome. S druge strane, imaju iskustva, ne znam, Kanada ili Sjedinjenih Američkih Država, gdje prekršaju u prometu te razine potpadaju pod kazneno djelo. Mi ovdje, što je kolega iz policije rekao, problem je naplativosti kazni, negdje oko 25%, ispravite me, ja mislim da je 25 do 30%. Znači, policija to odreagira i onda se negdje u sudstvu, ja ne krivim ni u ovom trenutku, ne želim prozivati niti sudstvo zatrpanost, nego postoji tu milijun elemenata, o tome bi sociolozi mogli isto
puno toga reći. Problem je naplativosti tih kazni. Na početku ste vi rekli, i dosadašnji zakon je omogućavao to. Mi moramo, pored ovog podizanja svijesti, odnosno odgovornog ponašanja, vi ste govorili o biciklistima, o pješacima, početi, ako sad govorimo o tom načinu nekakvog kažnjavanja, odnosno preveniranja, vidjeti odgovornost za neodgovorno ponašanje pješaka na kolnicima, biciklista. Ja ne znam, nemam te podatke, koliko se godišnje izrekne kazni za biciklistima koji nesavjesno idu. Doćemo vjerojatno i do ovih električnih romobila gdje već se u susjedstvu pojavljuju ti problemi, odnosno pokušava se to zakonski urediti. Vjerujem da će to doći i kod nas. Znači, moramo promijeniti način promišljanja, pomoći. Želim pohvaliti isto i zakonodavca da evo po prvi put je Fakultet prometnih znanosti, doduše u maloj mjeri, sudjelovao u kreiranju ovog novog zakona i koliko mi je poznato da se već priprema jedna skupina za proširenje, odnosno vidjeti poboljšanje ovih zakonskih odredbi. Ono što smo mi predlagali, a nije uvršten način, da se u stvari te kazne da budu odmah naplative, da postoji mogućnost, znači bez nekakvih mogućnosti otezanja ili sveg ostalog, pogotovo opet naglašavamo, nije problem kod vozača koji su savjesni pa im se pod navodnicima dogodi, nego kod recidivista koji su zapravo pravo opasni su prometu. Tako je, koji u stvari niko od nas kad sjedne u auto se više ne osjeća sigurno. Ja mogu sebe kontrolirati, ali nisam siguran što me čeka na dionici. To je taj jedan strah koliko smo ga svjesni ili nesvjesni. Možda je bolje da nismo svjesni jer bi onda ušli u jednu drugu, jedan drugi problem. Ali on uistinu postoji. Gospodine Huljak, dotaknuli smo se ovih mobitela i korištenja, pa ne samo mobitela. Često prometni stručnjaci upozoravaju kako su novi auti danas opremljeni raznoraznom tehnologijom koja skreće pažnju. Sve to kad se upali, ne znamo više jesmo li u svemirskom brodu ili automobilu, hoće li nas samo odvesti ili nam pružiti cijelo, što smo malo prije rekli, kino, nekakav doživljaj. Koliko to, pojasnimo opet ljudima, da ne govorimo samo o kaznama, koliko zapravo to utiče na koncentraciju ljudi i zašto ljudi često misle pa samo ću kratko odgovoriti na SMS ili samo da se brzinski javim, pa imam slušalice pa je u redu. Međutim, nije baš u redu jer se radi o koncentraciji. Naravno, pa o tom se i radi. Hands free je jedna zakonska alibi odredba. Ne? Ajmo sad, gledajte, zabraniti ljudima u današnje vrijeme korištenje mobitela, apsolutno. Ne? Ja mislim, nemoguće u ovoj situaciji momentalno kakva je, dok se nekakva tehnička rješenja ne nađu. Ne, tako. Tako da hands free upotrebljavamo, odnosno treba upotrebljavati da ruke budu slobodne. Ne? Ali to što ste rekli, koncentracija, na kraju krajeva, gledajte, to nije moja struka, ali psiholozi sami kažu, ne, da se ne mogu dvije kvalitetne stvari, aktivnosti obavljati u isto vrijeme. Kvalitetne, visoko kvalitetno, o tom se radi. Ne? Ne mislimo sad... Evo, već dolazi sa strane, osim kod žena. Danas sam čitala, ispričavam se, moram ovo spomenuti, čitala sam podatak, to je doduše bilo istraživanje iz 2013. ali koliko žena se šminka dok vozi. Dakle, ne na semaforu, recimo, nego dok vozi, koliko ih je priznalo da radi, što je zaista... Znači, to uvijek kao mjeru, kažnjavanje. Da, da. Kažu, ipak se savjetuje da to obave ili prije ulaska automobila ili kasnije. Što... Sve je to distrakcija. Tko bi rekao da to treba zapravo upozoravati na takve stvari? Mislim, to je puno stvari. Ljudi i jedu i piju. Učin. I koriste razne, sve te stvari kad se na sekundu okrenemo, padne nam nešto, sigurno nam se dogodilo, padne nam nešto na pod, pa se sagnemo, pa uzmemo. Vozilo, čik padne, recimo, cigareta, sve to distrakcija, nema uopće govora. Ne? Ali ovo s mobitelima je uzelo jako puno maha, zbog toga najčešće govorimo. Na kraju krajeva, meritorna istraživanja svjetska su pokazala da stvarno mobitel je četvrti ubojica što se tiče cestovnog prometa, ali moramo biti svjesni na stvari da je to izuzetno teško dokazivo da je neko u trenutku nekakve nesreće upotrebljava mobitel. Mi možemo govoriti o gledajte, prometna nesreća se ne događa sat vremena. Ona je u djeliću sekunde. Da li je baš u tom djeliću sekunde vozač ili kogod upotrebljava mobitel? To je izuzetno teško dokazivo. Prema tome, danas govoriti o broju nesreća do kojih je došlo zbog korištenja mobitela je čista špekulacija. Ne samo kod nas, nego inače. Makar se strani stručnjaci našli su nekakve brojke, nekakve postotke i tako dalje, ali velim, jako teško je to dokazivo, jako teško je ljudima stvarno u nekom pravnom smislu dokazati da su koristili sredstvo koje nisu smjeli u tom trenutku upravljanja vozilom. Tako, mobitel sigurno postoji. I tu je još jedna ona priča kad se na pojas možemo usporediti s pojasom.
Kako možemo reći da mobitel škodi sigurnost cestovnog prometa ako ne možemo reći koliko prometnih nesreća se dogodilo zbog korištenja mobitela? Ali svjesni smo mi svi jako dobro da nije dobro korištenje mobitela i upravljanje vozilima. Koliko puta zapravo nailazimo na one vozače koje kad vidimo da netko sporije vozi od svih drugih, pa prođemo kraj njega pa vidimo, ja sam evo neki dan svjedočila, čovjek se naslonio na volan, držao mobitel ovako i tipkao, vozio je 30, ograničenje je bilo 80. Tako da, zaista se dogodilo. Izvolite, profesor. Jedna dopuna, postoje indirektne posljedice, znači ne samo korištenja. Vi možete u vožnji, ne znam, obaviti razgovor koji će vas dodatno uznemiriti, koji će vam smanjiti koncentraciju. Naravno da se uvijek pronalaze nekakva nova rješenja kroz hands-free, kroz Bluetooth-ove koje idu i današnje generacije automobila koje su sve više i više opremljene sa uređajima koji poboljšavaju autonomnu vožnju. Sigurno idu u tom smjeru da oslobode čovjeka, odnosno da ima čim veću koncentraciju na vožnju. Ali vratit ćemo se na početak priče. Mi ne možemo pronaći nekakvo adekvatno zakonsko rješenje, niti tehničko rješenje, da li s pravnog aspekta, da li ostalo koje će u potpunosti nešto eliminirati. Jedino što je, to je svijest. To je svijest i to je kultura ponašanja i pristup tome. Da postanemo, znači, ako imamo djecu u autu, onda da im dajemo primjer, jer oni će sutra biti vozači. Od vezanja, od korištenja mobitela, od, ne znam, svejedno, jedenja sendviča, šminkanja, kopanja po ladicama ili bilo što drugog. Znači, jedno odgovorno ponašanje unutar vožnje. I to je ono, počev od vlastitog primjera prema onim koji jesu u autu, dok ovih institucija sustavnog jednog pristupa što rade i udruge i što bi trebali u konačnici preuzeti i obrazovne institucije, promicati takve stvari. Zapravo bismo trebali shvatiti da je vožnja u tim trenucima prioritetna, a ne sekundarna u sve ove druge radnje koje smo nabrojali. Gospodine Lisici, tu su i slušalice recimo kod biciklista. Dosta čest prizor i tu ima jako popriličan broj prometnih nesreća koje su se zaista dogodile tako što su ljudi potpuno se isključe iz prometa, dakle stave slušalice, sjednu na bicikl i ravnopravno sudjeluju u prometu. Dakle, osim što ne moraju polagati, rekli smo, nikakve propise, imati nikakva posebna znanja, još se isključe namjerno iz svega što se događa. I tu biciklističku populaciju je sigurno zahvati jer je ona sve mlađa i mlađa. Jel, trend te telefonije, tih svih tehničkih dostignuća, prednosti. Jel? No, međutim, biciklista sa slušalicama je dvostruko opasan. Prvenstveno za sebe. Jer on u tom trenutku ne može čuti nikakve upozoravajuće znakove drugih sudionika u prometu. Krenjolini i nekakvu trubu od vozača da ga upozori. Jel? On je izuzetno opasan. Ne vidi niti svoje kolege na bicikličkoj stazi. Ne čuje ništa, jel? Niti zvono, niti nekakvu glasovnu poruku. Jel? Apsolutno je to sad nešto u trendu porasta i sa tim bi se trebalo pozabaviti. Zato ne postoji nekakva zakonska sankcija predviđena i obaveza. Ali sad bi iskoristio tu činjenicu i taj osvrt na to, da kažem, u stvari moramo raditi na cjeloživotnom učenju, na usvajanju koncepta cjeloživotnog učenja kod svih kategorija sudionika u prometu. Imamo jedan dokument u Hrvatskoj koji je Nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa Republike Hrvatske za 10-godišnje razdoblje. Do sljedeće godine, znači do 2020. godine, od 2011. I imali smo informaciju da će sada tijekom ove godine biti prvi puta napravljena nekakva evaluacija rezultata njegove primjene. On sadrži 104 mjere konkretne, jel? Ali donijela ga je Vlada i stavila u ingerenciju provođenja Ministarstva unutarnjih poslova. To je jedna strategija preventivnog rada. Jer unutra i te mjere to predstavljaju, nekakvih 5 poglavlja podijeljeno. No, međutim, on se stavio na krivi način i situirao pri Ministarstvu unutarnjih poslova. Nijedna država u EU nije na taj način pristupila rješavanju sigurnosti prometa
i usvajanju jednog principa upravljanja sigurnošću prometa. Sigurnošću prometa se treba upravljati. Ona ne mora biti rezultat stohastičnih događaja i slučajeva. Pa mi onda, kad nam nešto poraste, onda damo tu akcent i to malo više kontroliramo. Onda nam se desi da ovo padne, ali nešto drugo se desi u prometu. Znači, nemamo jedan upravljani sustav, a to se ne može desiti kroz Ministarstvo unutarnjih poslova. Znači, i u samom ovom nacionalnom programu koji je stupio na snagu 2011. a pisan je negdje 2010. godine, već je predviđeno jedan evropski pristup rješavanju tog problema i predviđeno je da će se iskoristiti to vrijeme njegove implementacije za uspostavu Agencije za sigurnost cestovnog prometa kao što je to i u većini evropskih zemalja. To je vladina, naravno, agencija i tada je ona ingerentna svim ovim subjektima koji trebaju provoditi za njihovu koordinaciju ovaj program, ali isto tako je odgovorna vladi za stanje sigurnosti. Gospodine Škoriću, kada smo spominjali ova četiri faktora rizika u prometu, rekli smo nismo mogli nazvati nacionalni dan bez mobitela, pa smo to objedinili zapravo. Međutim, tu je i alkoholizam, odnosno alkoholizirani vozači koji godinama velik problem. Hoće li ipak kazne utjecati? Evo, spominjali smo izuzetno velike kazne. One u principu često uključuju upravo alkoholiziranost. Hoće li to utjecati na smanjenje tih prekršitelja? Pa svakako, evo, nije alkohol, dakle, i utjecaj drugih opijata, droga i svega toga, dakle, i to je, nažalost, u porast. Ono što je značajno da kroz ovaj zakon praktički da je vidljivo jedno stupnjevito i kažnjavanje, dakle, oni najčešćih počinitelja prometnih prekršaja s najtežim dijelima, dakle, od 6 mjeseci oduzimanja vozačke pa za drugi put, pa treći 12 mjeseci, pa, dakle, ako se učestalo ponavlja i duže čak do ponavljanja vozačkog ispita. Također, ovaj zakon je predvidio da potakne i druga državna tijela, uključujući pravosuđe, da se uključe i da pomognu u realizaciji, dakle, da ubrzaju sankcioniranje prekršitelja, tako da je određeni rok od oduzimanja vozila za 15 dana da sud mora izdati rješenje. Mnogi su koristili, dakle, alibi, dobiju prometni prekršaj pa idu na sud, pa se to bitno umanji, smanji i tako dalje. Dakle, s ovim i poruka, evo, iz Hrvatskog sabora prema pravosuđu da slijede smjernice koje dobivaju od nadležnih službi, od policije, da mjere koje se izriču da bi u pravilu trebalo potvrđivati, a ne izmišljati razno razne olakotne okolnosti i praktički počinitelje ostaviti bez pravi kazni. Također, mi smo razmišljali, s obzirom evo i na raslojenost našeg društva i različiti životni standard, ali evo nismo pronašli načina, u Saboru smo o tome razgovarali, da i odredimo kazne prema nekakvom imovinskom cenzusu, jer nije svejedno je li neko radi u dućanu, ima 3-4 tisuće kuna kaznu, plaću i sad dobije neku ogromnu kaznu, vi ga uništite idućih pola godine i tako dalje, ili neko ko prima 15 tisuća kuna i tako dalje, njemu je to beznačajna na neki način kazna. Tako, ali to ćemo vjerujem u nekoj drugoj fazi razriješiti, ali u svakom slučaju, kao je dosljedna primjena ovih propisa koja će biti podržana od svih državnih cijela, od cijele javnosti, evo i zbog toga je dobro da na ovaj način razgovaramo i u medijima i šaljemo poruku građanima, vjerujemo da će doprinijeti povećanju sigurnosti i smanjenju broja stradalih u prometu. I zapravo spominjali smo to oduzimanje vozila kada se tome tek počelo govoriti. Mnogi mediji digli su se na noge i tvrdili država će vam uzeti vozila kao da će hodati cestom. Bilo je ulaženje u nekakva osnovna građanska prava, oduzimanje imovine i tako dalje, ali mi imamo sad sustav koji omogućuje praktički i mene potiče i bilo koga renta karove i tako dalje, da prilikom netko kada iznajmljuje vozilo, dakle, po broju vozačke dozvole ulazi u evidenciju MUP-a i već ima podatke o vozaču. I ako je riječ nekom teškom recidivistu, neće mu izdati vozilo. U suprotno, ni vlasnik vozila odgovara ako je dao neodgovornoj osobi. Isto ako ste dali nekom ubojici pištolj, dalje da se služi, vi ste ga potakli da i dalje i slično je i sa vozilom. Tako da, ovaj zakon je u mnogim smjerovima djeluje i evo bitno je kroz provedbu da se on do kraja implementira. Profesore Jurčeviću, spomenuli ste na početku bili u nekom trenutku i autoškole. Govorili smo o edukaciji svih zapravo razina. Kada je riječ o autoškolama, koliko mladi ili stariji vozači izlaze spremni iz autoškola, je li to
sve skupa dobar sustav. Svi na kraju zapravo polože, a onda imamo jako dobre vozače, imamo one nešto lošije i svi su oni zapravo s jednakom vozačkom dozvolom na cesti i sudjeluju u vrlo odgovornom procesu koji se zove vožnja. Pa složit ćemo se da je vožnja vještina. A vozačem se ne postaje kad se položi ovaj vozački ispit, nego temeljem iskustava. Naravno da je značajna odgovornost na autoškolama, možda čak i od krucijalne važnosti, da ih se obuči tehničkim vještinama, odgovornom i savjesnom ponašanju na cesti. Koliko mi je poznato, i ovaj novi zakon je isto predvidio određene intervencije kod autoškola, odnosno pojačanog nadzora, praćenja, polaganja, ispita i sveg ostalog, što apsolutno pozdravljam. Ono što bi trebalo promišljati, i u konačnici, s obzirom dolazim iz autokluba Siget, koji ima najveću autoškolu, u stvari dvije autoškole tu, već promišljamo o uvođenju novih sadržaja u autoškolu, znači dodatnih sadržaja gdje bi naši polaznici pohađali određene sate, dodatne sate, s ciljem podizanja prometne kulture, posvješćivanja, angažirati psihologe i ostale stručnjake, ali ne samo sa kandidatima. Mi moramo biti svjesni da trebamo raditi periodički i sa instruktorima. Znate, vi postajete instruktor procedurom koja je propisana tome, ali više nitko ne provjerava ta znanja. Ne mislim ja da oni zaborave voziti ili biti instruktori, ali osvježavati, posvješćivati. Znate, uzmimo u svijetu nogometa. Messi ili netko od ovih, Ronaldo, može biti najtalentiraniji igrač svijeta. Ako ne trenira, ne igra. Vi ako sa... Zakržljače. Tako je. Ako ljude koji se bave obukom drugih, u konačnici i mi koji radimo na fakultetima, koji radimo s ljudima, imamo isto takozvane treninge, imamo radionice, imamo konferencije, imamo kongrese na koje idemo, prikupljamo određena znanja. Mislim da su instruktori jedna kategorija s kojim dodatno treba raditi, motivirati, posvješćivati, jer oni su oni od koji ti mladi ljudi uče. Mi uglavnom imamo polaznike u autoškolama, to su mladi ljudi sa nepunih 18 godina, odnosno kad im već zakon dopušta da već mogu krenuti u autoškolu, tad i koriste to pravo, jer to je postalo, vozački ispit je postao sastavni dio nekakve opće kulture. Tako da to ide u tom smjeru. I tu treba staviti naglasak i društvo općenito. I pogotovo, ne znam, i kroz zakone autoškola, mi smo svjedočili da je prije godinu, dvije dana, ispravite me, da je došlo do liberalizacije tržišta autoškola. Koliko je sad to dobro ili nije dobro, oni i dalje jesu pod sustavom nadzora i HAK-a i ostalih institucija koje nadziru rad autoškola, ali dolazi do nekakvih dumping cijena, do skraćivanja broja sati, do sveg ostalog što ide u stvari na uštrb kandidata. Jer, ma dobro, zna on voziti, naučit će u vožnju. Ne trebam to sve, da. I to je ono kad ljudi traže, ne znam, nekakvu intervenciju, kako smo mi društvo koje je sklono. To mi je rekao, jeste li svjesni da tražite intervenciju da sutra vam dijete pogine? Jasno, mislim, jasno. To je nevjerojatno. To je taj manjak odgovornosti zapravo. Gospodine Huljak, spomenemo još tu prometnu kulturu. Rekli smo, nekad je možda teško definirati, ali najbolje uočavamo na cesti trenutku kad sjednemo u automobil. Nedostaje li nam zapravo i općenito kulture, pa onda i ove prometne, i kako tu apelirati na ljude da ipak budu malo tolerantni, da ovo što je rekao gospodin Lisicin i predviđaju, odnosno toleriraju možda i tuđe greške, pa na uštrb toga da promet ipak dobro funkcionira, da se ne dogodi nekakva tragedija. Je, to je ta takozvana defanzivna vožnja, odnosno bez agresije u prometu, bilo kao vozač, putnik, pješak, apsolutno. Ali rekao bi da nitko se kultura nije rodio. Prema tome, kroz razne školovanja, druženja, odlazaka u kazalište ili ne znam kamo, sve čovjek stječe određenu razinu kulture. Tako je isto s prometom. Ako vi nikad ništa ne slušate o tom prometu i niko vam na neki način ne uljeva u glavu bitne postavke prometa, nećete moći reći da ste kulturni, odnosno da nam je prometna kultura na nekakvoj pravoj razini. A samo bi se vratio malo na autoškole, o čem se radi. Mi smo prije 10-12 godina mladi vozači, znači oni koji završavali autoškole i oni koji su po dobnoj svojoj strukturi, dobna struktura je bila takva, znači do 24 godine starosti, prouzrokovali su, bili su uzrokom 30% smrtnog stradavanja u prometu na hrvatskim cestama.
Danas je to 10-12%. Prema tome, bitno se smanjilo. Znači, ipak se nešto pozitivno događalo u autoškolama. Čak bih rekao da je to ovaj jedan puno rigorozni nadzor rada autoškola. A što se tiče ovih cijena, to je, nažalost, Europska unija je to, postoje direktiva i mi nismo mogli. Oni ne gledaju na autoškole kao nešto što može ono što se može diktiranjem cijena poboljšati ili smanjiti tu dobru stranu. Jednostavno je to tako. Cijene su takve kakve jesu, samo pojačati nadzore. U redu je to, ali velim, cijena i dumping, što spominjete, bože moj, to bi neke druge institucije trebale vidjeti, je li to dumping ili nije. Ali to je jednostavno tako i mora se tako prihvatiti. Ali velim, dobro je, nadzor je i stvari su se bitno poboljšale. Kako će biti u budućnosti, vidjet ćemo, ali bilo bi lijepo da se u tom smislu taj jedan pozitivan trend rada s mladim ljudima u autoškolama održi, ali, kažem, cjeloživotno učenje je ono bitno u cijeloj to što je gospodin Lisicin isto rekao, od vrtićke dobi do završetka srednje škole bi se moralo raditi s ljudima. I onda imamo nekog ko gleda afirmativno na sigurnost cestovnog prometa. Opet se vraćam. Neću se vezati zato da ne platim kaznu, nego zato što mi to čuva glavu. Evo, u dobrom pozitivnom tonu smo završili. Nadamo se da su vas čuli mnogi večeras, da će vas poslušati vaše savjete. Hvala vam lijepo na sudjelovanju u emisiji. Hvala i vama, poštovane gledateljice i gledatelji. Gledajte nas ponovno sutra u 21.30. Do tada, doviđenja.